ponekad se pitam kako nastaju priče koje vrijedi ispričati. Ne one velike, zapisane u udžbenicima, s datumima, epskim bitkama, imenima generala, nego one tihe, skrivene u pukotinama svakodnevice. Shvatio sam da takve priče ne nastaju onda kada ih odlučimo ispričati, nego onda kada netko preživi, zahvaljujući nečemu što nikada nije trebalo nositi teret spasa. Kada život opstane ondje gdje mu nitko nije dao dopuštenje, tada se stvarnost sama pretvara u pripovijest, čak i ako nema riječi koje bi je odmah zabilježile. Ovo je jedna od takvih priča. Priča o tome kako ponekad preživiš ne zato što si jači, nego zato što nisi sam, iako cijeli svijet izgleda kao da jest. Tijekom opsade Lenjingrada, koja je trajala od 8. rujna 1941. do 27. siječnja 1944. godine, jednog od najtežih i najokrutnijih razdoblja Drugog svjetskog rata, glad i hladnoća bili su jednako smrtonosni kao i bombe. U gradu odsječenom od svijeta, bez hrane, grijanja i nade, svakodnevno je nestajalo tisuće i tisuće ljudi. U tom kaosu, masi tragedija, gotovo neprimjetna, odvijala se i jedna priča. Priča o jednom mačku. U malom, hladnom stanu živjela je žena sa svojom malenom kćeri. Nisu imale gotovo ništa. Namještaj je odavno spaljen za ogrjev. Zalihe su nestale, a obroci su se svodili na toplu vodu i poneku mrvicu. Uz njih je bio Vaska, običan kućni mačak koji je, u uvjetima u kojima su ljudi posustajali, pokazao nevjerojatnu snalažljivost. Naime, svako jutro Vaska bi izašao van, u razrušene ulice i dvorišta zatrpana snijegom i ruševinama. Lovio je ono što je preživljavalo, miševe, štakore, ptice. Lovio je sve što se dalo uloviti. Kada bi se vratio, žena bi od onoga što je donio skuhala rijetku juhu. To nije bio obrok u pravom smislu riječi, ali bio je dovoljan da majka i dijete ostanu na životu još jedan dan. Vaska nikada nije tražio nagradu. Sjedeći uz improviziranu peć, tiho bi promatrao kako se kuha ono malo hrane. Noću su se njih troje tiskali pod istim pokrivačem, dijeleći toplinu i tišinu. U gradu u kojem su obitelji nestajale preko noći, ta mala zajednica opstajala je zahvaljujući instinktu jedne životinje. Jednog dana, prije nego što su se oglasile zračne sirene, Vaska se počeo neobično ponašati. Nemirno je hodao po stanu, glasno mjaukao i nije se smirivao. Žena je shvatila da nešto nije u redu. Bez razmišljanja je uzela dijete i krenula prema skloništu. Nekoliko minuta kasnije, zgrada u kojoj su živjeli bila je pogođena bombama. Stan je bio uništen. Vaska ih je spasio. Zima je trajala mjesecima. Proljeće nije donijelo olakšanje.
Žena je namjerno ostavljala mrvice na prozoru kako bi privukla ptice, a Vaska je nastavio loviti. Sve mršaviji, ali jednako uporan. Za majku i kćer on više nije bio samo kućni ljubimac. Bio je hranitelj, čuvar i znak da nisu same. Kada je opsada završila i život se polako vratio u grad, sjećanje na Vaskinu ulogu nije izblijedilo. I u godinama kada je hrane ponovno bilo, najbolji zalogaj uvijek je bio rezerviran za njega. Kažu da ga je ponosna vlasnica stalno mazila i tiho svima govorila kako ih je to biće spasilo. Vaska je uginuo 1949. godine. Pokopan je kao član obitelji, s križem i imenom. Vasilj Bugrov. Godinama kasnije pokraj njega je pokopana njegova vlasnica, a potom i njezina kći. Danas počivaju zajedno, pod istom zemljom. Baš kao što su nekoć u najhladnijim noćima Lenjingrada dijelili isti pokrivač i isti život. U dostupnim arhivima, službenim dokumentima i ozbiljnim povijesnim izvorima o opsadi Lenjingrada ne navodi se identitet Vaskine vlasnice. Priča o mačku Vaski i njegovoj obitelji prenosi se uglavnom kroz usmena svjedočanstva, memoare preživjelih, novinske zapise, pa čak i popularne povijesne članke, gdje je fokus stavljen na simboliku preživljavanja, a ne na preciznu biografiju sudionika. Poznato je tek da je mačak bio pokopan pod imenom Vasilj Bugrov, što je zapisano na nadgrobnom križu. Imena žene i njezine kćeri, međutim, nikada nije službeno zabilježeno. Vjerojatno je izgubljeno u kaosu rata. To je nažalost bila česta sudbina mnogih civila iz Lenjingrada. Njihove priče su preživjele, ali imena nisu, osim jednog, mačka Vaske.